Hrvatske, ovdje su ljudi koji osjećaju ono što je interes Republike Hrvatske, koji vjeruju da Hrvatska moderna država može počivati na tradicionalnim vrijednostima, na obitelji, na vjeri, na svemu onome što su nas učili naši roditelji, naši djedovi i bake, ali isto tako koji znaju da je današnje vrijeme drugačije od onog koje je bilo prije, da mu se moramo prilagođavati, da moramo hvatati korak sa najrazvijenijim europskim i svjetskim zemljama i zato i Dubrava prosperira, a siguran sam da iz tog razloga i u današnje vrijeme jedina vlast koju u gradu Zagrebu HDZ ima je upravo ovdje u Dubravi. I čestitam onima koji su se na to, za to izborili. Obljetnicu HDZ-a grada Zagreba, to je bilo u prosincu. Tomo, Kruno, Gordan i ja u različitim formatima sa ostalim ljudima iz vodstva stranke smo ova dva mjeseca obišli više od drugih 20 organizacija, županijskih, gradskih, i moram priznati da ne znam gdje je bila bolja atmosfera. Predstavljaju važnu sastavnicu djelovanja stranke, prigoda su i za evociranje tih jedinstvenih, neponovljivih dana iz 90. godina, vodeće uloge predsjednika Tuđmana i svega onoga što je Hrvatska demokratska zajednica kao najutjecajnija, najvažnija, najveća stranka suvremene hrvatske povijesti učinila za hrvatski narod i za hrvatsku državu. Naravno da svaka generacija članica i članova HDZ-a, pa i saziva sabora, vlada, gradskih skupština, bilo koje druge razine odgovornosti vlasti, nosi i svoje zadaće i svoje prioritete i probleme s kojima se moramo suočavati. One koje danas postoje, na one koji su svjesni izazova, svjesni postignuća, svjesni perspektive i onih koji ne doživljavaju ništa što nije bilo, pa da su oni pridonijeli, a kamoli ako je ta postignuća za hrvatsku državu i hrvatski narod ostvarila Hrvatska demokratska zajednica. To naravno da nije dobro, međutim, tu smo mi svi zajedno, bez obzira na kojoj razini djelovali, da pojasnimo hrvatskom narodu, našim građanima, te ključne razlike. I često u Hrvatskom saboru, osobito od stranaka koje nisu postojale do unazad 7-8 godina, možda i manje, vidimo nedostatak identifikacije s onim što se krupno dogodilo u Hrvatskoj u protekle 33 godine. Da nije bilo naših napora, svi završili u stečaju. Mi nismo dali da bilo koja hrvatska obitelj dođe u pitanje njena egzistencija. To su ogromne postignuća, to je sve krizno upravljanje, jedno za drugim, međusobno isprepleteno, koji su se praktički prilijevali zadnjih godina. A pritom, nismo zaboravili ono što smo ugradili u naše izborne programe, ono što smo ugradili u program vlade i ono što smo željeli da ostane vječno jačanje položaja Hrvatske u političkom, gospodarskom, sigurnosnom pogledu. Hrvatska je danas u europodručju, Hrvatska je danas u šengenskom prostoru, naš teritorij je spojen Pelješkim mostom, to je najsuverenističkiji potez koji nijedna ova desnija stranka od HDZ-a neće priznati, ali je tako. To je ostvario HDZ koji je ostvario sve nacionalne zadaće i ciljeve u protekle 33 godine. Hrvatsko ratno zrakoplovstvo će u ovo doba do godine imati eskadrilu više namjenskih borbenih kamiona Rafala koji će čuvati hrvatsko nebo. Evo možemo pozdraviti kvartalne profesionalne.
možemo...